studenta, kako vam se čini sve to skupa, mislite li da je vlada zadovoljena ono što su tražili sindikati i kako uopće gledate na sve to, evo, tik pred izbori? Ukratko, Kupovina glasova pred izbori. A same uredbe, mislite da je to dobar potez? Već što se tiče tih uredbi, naravno da tu treba posložiti te koeficijente i općenito gledati tu količinu posla da vam se jednak rad, jednaka količina posla koji se odradi, da se ljudi plaćaju po učinkovitosti. No ovo tu je više bilo za maskiranje očiju i mazanje očiju, praktički samo se pusti određeni budžet, ajmo svima ko u ranilovku dići plaće i očekivati glasove na izborima. Znači, pokušaj Kupovine, po mom sudu. Po vama nije pravilno kako bi trebalo biti, ako se dobro iščitali? Pa ako hoćete pravilno plaćati, ako sad već govorimo o modelu koji bi se recimo trebao uvesti, znači uzimamo primjer da vi imate dva djelatnika, dva referenta. Jedan riješi 10 slučajeva i 10 predmeta dnevno, drugi riješi jedan. Da li oni zaslužuju istu plaću? Bez obzira što je isti koeficijent, isto radno mjesto, ista stručna sprema. Pa realno ne, znači trebate gledati efikasnost na samome poslu. Znači taj dio bi se trebao posložiti. I da vi imate taj jedan varijabilni dio gdje vi možete nagraditi osobu znači za rad, a isto tako ako vam neko zabušava na poslu, da isto može biti penaliziran. To je znači i nagrada i odgovornost. To bi bio jedan pravilan model, no sumnjam da će se to sprovesti, barem ne s ovom vladom.